Poštovani gledatelji, pred vama su nove Kroinfo vijesti za 28. studeni. Predsjednik Demokratskog saveza Hrvata u Vojvodini i narodni zastupnik u Skupštini Republike Srbije Tomislav Žigmanov na marginama konferencije Dva desetljeća diplomatskih odnosa Srbije i Hrvatske, stanje odnosa i otvorena pitanja, koja je održana u petak u Beogradu, sastao se s predsjednikom Srpskog narodnog vijeća i zastupnikom u Hrvatskom saboru Miloradom Pupovcem. Žigmanov i Pupovac su razgovarali o pitanjima iz područja manjinske problematike, te razmijenili stajališta o izazovima pred kojima se nalaze Srpska zajednica u Republici Hrvatskoj i Hrvatska u Republici Srbiji. Na koncu susreta bilo je riječi o nastavku buduće suradnje između dvije manjinske zajednice iz Srbije i Hrvatske. U organizaciji udruge Elekte Subotica u okviru International Piano Festa u velikoj vijećnici gradske kuće održan je koncert Gergely Boganija, poznatog mađarskog pijaniste koji je svirao na najpoznatijem i najtraženijem Boganji klaviru. Jedan takav instrument koji ima pogled, zvuk, bogat repertoar zvuka, naravno da može sve tipove glazbe odsvirati i kao takav može inspirirati za pisanje novih kompozicija. Kao svog idola i razlog za inspiraciju, Gergely navodi Lista Ferenca. Smatram ga idolom i dan danas mislim da ima utjecaj. On je inspiracija kako za mene, tako i za puno pijanista prije i nadam se nakon mene, i kao pijanista i kao stvaraoca. I sada ima veliku ulogu i mjesto za inspiraciju i za bogaćenje instrumenta i bogaćenje zvučnosti. A da li postoje posebna osobina ovoga klavira, navodi. Naravno, razlika postoji prvenstveno u zvuku, a i u formi. Zvuk smo promijenili tako što smo rezonantnu kutiju sagradili, ne od drveta kao kod klasičnih klavira, nego od novih kompozitnih materijala koji su pružili nove osobine. A njena forma i kao dizajn je dio jednog procesa i ona je važna ne samo da se predstavi kao materijalna stvar, nego da se predstavi kao nešto što je važno za glazbu, da ima pojavu koja daje put nekom putovanju kroz glazbu. U subotičkim, gradskim, crkvenim i privatnim arhivima obilje je povijesne građe o Hrvatima u Vojvodini i njihovoj matičnoj domovini, koja se tek posljednjih godina počela pregledavati. Prvi korak učinili su istraživači Odjela za kulturologiju iz Osijeka, evidentirajući knjige u subotičkom Franjevačkom samostanu. A nedavno je na snimanje i objavljivanje važnih povijesnih dokumenata razbacanih u ostalim arhivima Subotice pozvala dužnosnica Hrvatskog državnog arhiva Vlatka Lemić. Subotica je jedan prekrasan primjer upravo zato što ovdje ima i raznoliku povijest, zato što ima više jezika, više nacionalnosti. Doista jedan, evo, kroz povijesni pregled od 100 godina širok dijapazon gdje se može vidjeti različite vrste dokumenata. Primijetila je za gostovanje na sjeveru Bačke Vlatka Lemić, pozivajući subotičke voditelje gradskog arhiva i privatne kolekcionare da zajednički snimaju i objavljuju povijesnu građu, koja je važna i za razumijevanje povijesti same Hrvatske. Koliko je imala pravo, posvjedočio je poznati subotički kolekcionar koji se skupljačkim radom bavi od malena po uzoru na oca. Gospodin Krešo Bušić, koji je bio završeni student povijesti u Hrvatskoj u Zagrebu, došao je da obrađuje djelovanje Hrvatske seljačke stranke na ovim prostorima u Bačkoj. I on je taj materijal koji ja posjedujem fotokopirao i koristio ga u svom magistarskom radu i kasnije i u doktorskoj disertaciji koristio taj materijal. U svakom slučaju do sada nikog nisam odbio da se skenira, da pozajmi knjige, da se koriste. Naš sugovornik ističe da bi se rado priključio projektu Hrvatskog državnog arhiva, koji podrazumiva skeniranje i stavljanje na uvid preslika rijetkih primjeraka knjiga, prije svega o povijesti bunjevačkih Hrvata. To je priča ne samo ovdje u Subotici, to je priča, evo, inače sada arhiva u svijetu, da javni arhivi koji služaju nekakvo gradivo državnih ustanova su samo jedan dio priče i nekakve povijesti, a da privatno gradivo koje se čuva u obiteljima, kod pojedinaca, u nekakvim udrugama i društvima je ono koje pruža potpuno drukčiju sliku i puno širu sliku te neke povijesti i zapravo se nadopunjuje s ovim službenim dokumentima. Istaknula je Vlatka Lemić iz Hrvatskog državnog arhiva za gostovanje u Subotici.
Hrvatsko kulturno-prosvjetno društvo Jelačić iz Petrovaradina najavljuje svečani koncert svoje tamburaške sekcije i orkestra, koji će prigodom obilježavanja 10. obljetnice djelovanja biti održan u subotu 3. prosinca s početkom u 18:30 u amfiteatru Spensa u Novome Sadu. Osim domaćina u programu koncerta sudjeluju Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Ljutovo, Labanda Novi Sad, Dječji zbor Vivak Srijemska Mitrovica, Udruga građana Kreativni M Kutak Novi Sad i Miodrag Miša Blizanac Oktet i gosti iznenađenja. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti.